Upravo smo pogledali jedan film koji bismo preporučili i djeci i njihovim roditeljima. Radi prema programu priznatog pedijatra i stručnjaka za dječji razvoj, doktora Harvija Karpa, otkriće nam edukatorica Iva Brčić. Dugometražni animirmovi već godinama postižu najveću gledanost u kinima, a jedan od razloga tome je vještina producenata i redatelja obrate i djeci i njihovim roditeljima, odnosno odrasloj publici. No, dogodi se da su nekoliko god animirani likovi bili simpatični na prvi pogled, ipak namijenjeni zrelijoj publici, a roditelji ponekad nisu u mogućnosti provjeriti svaki naslov i moguće neprimjeren sadržaj, pa tako lako može doći i do zabune. Razgovarali smo stoga s Ivom Brčić, edukatoricom programa Najsretnija beba, koja pišući kritike i recenzije filmova jedan dio svojega rada posvećuje upravo toj uvijek osjetljivoj temi. Ja sam počela raditi recenzije dječjih animiranih filmova, baš zato da u tom moru filmova roditeljima nekako olakšam da se snađu i da pronađu ono što odgovara njihovoj djeci. Jer stvarno danas imamo pregršt animiranih filmova i stvarno je jako teško znati koji je za koje dijete, a roditelji nemaju vremena baš svaki film pogledati prije djeteta da vide da li stvarno odgovara. Tako da, eto, ja radim te nekakve kids-friendly recenzije gdje govorim o tome za koju je dob, da li ima nasilja, kakvog nasilja, kakav je jezik, da li je primjeren za djecu, kakav je tempo, znači da ga uopće djeca mogu pratiti. Te nekakve relevantne informacije koje roditelji zapravo traže, a ne mogu ih nigdje naći. Odraslima da bi vam mora biti nekakve akcije, a mora biti i nekakvog humora, nekakve stvari koje će njima biti razumljive i interesantne da bi uopće s djetetom to pogledali do kraja. Ali opet oni to na neki način fino ukorporiraju. Tako da recimo imate primjer Vajana. Ona je napravljena znači po tradicijskim pričama Maora, gdje vi imate jako lijepe poruke prenešene o zajedništvu, o poštivanju starijih, o očuvanju prirode, ali imate jako puno tih zgodnih nekakvih doskočica za odrasle. Moram priznati da sam gledala zadnje Lego Batman i ugodno me iznenadio. To je film koji ima u sebi nasilja, ali kako se radi o Lego kockicama, kad god je nekakvo nasilje, one se zapravo raspadnu. I možemo reći da to nasilje nekako djeluje bezazleno, netipičnog nasilja koje nalazimo inače u crtićima ili animiranim filmovima. Isto je recimo zgodno kad koriste oružje. Nisu koristili pravi zvuk oružja, nego govore piju, piju, piju. Tako recimo to nekako nasilje je stonirano koliko je god moguće. Hey computer, I'm home, I'm home. Znači jako je važno da roditelji i djeca zajedno gledaju film koliko je to moguće. Jer u svim filmovima više manje imamo nekakvog nasilja ili nekakvih scena koje djeci mogu biti ili zastrašujuće ili nerazumljive. Ovo objasnimo što se događa. Djeca žive zapravo u dva svijeta, svijetu mašte i stvarnom svijetu. I nekad im je vrlo teško, pogotovo manjoj djeci, stvoriti razliku između ta dva svijeta. I zapravo mi smo tu da im damo do znanja da recimo u filmu Ko se boji vuka još, recimo, vuk se pretvori zbog magičnog napitka koje je popio u ovcu. I on je barem 20 baca na glavu. U stvarnom svijetu da to neko napravi, završio bi u bolnici, u komi ili bi recimo umro. Tako da je bitno da djetetu damo do znanja, gle, to je mašta, tu se to može dogoditi i on se digne i ništa mu nije. U stvarnom svijetu ti bi bio ozbiljno povrijeđen. They're all sloths? Pa zapravo ta Zootopija je nađenje i zapravo je primjeren potpuno djeci, ali ima odličnih stvari i za roditelje. Od humora do tih nekakvih gegova, ali zapravo nekako daje djeci do znanja, uče kroz taj film. Poštivanju starijih, poštivanju nekakvih pravila, zakona, znači kroz nekakvu maštu i se uči kako se ponašati u stvarnom svijetu, što je recimo zgodno, jer će dijete prije kroz tu maštu nešto naučiti gdje mu nešto nije nametnuto, nego da mu se baš nameće. Tako da recimo to je bilo zgodno, da su djeci približili te neke stvari, kako se ponašati recimo u prometu na taj način. Djeca po prirodi nisu nasilna. Ona to ponašanje uče. Da li je to od roditelja, od vršnjaka. Međutim, danas sve više uče od animiranih likova. Vrijeme da zapravo roditelji sve manje vremena provode sa djecom.
i animirani likovi nekako postaju i njih oponašaju. I baš zato je bitno da roditelji kontroliraju sadržaj koji gledaju zbog toga. Znači, i da im govore, zapravo da im daju do znanja da nije rješenje, da to je jednostavno, eto, događa se, da nije pravilno, ali postoje način na koji se neki sukobi mogu riješiti. Are you okay? Oh, yes, I'm fine, thank you. How are you?